Čelni ljudi HDSSB-a predvođeni kandidatom za župana Osječko-baranjskog Vladimirom Šišljagićem i kandidatom za dožupana Željkom Kraljičkom u drugome tjednu predizborne kampanje za predstojeće lokalne izbore posjetili su stanovnike Čepinskih Martinaca, Beketinaca i Čepina. Potpora HDSSB-ovim kandidatima neupitna je i na općinskoj i na županijskoj razini, poručili su u Čepinu i okolnim općinskim mjestima. Mislim da je to jedina prava stranka za boljitak Slavonije i nadamo se da će napraviti još više nego što su do sada napravili. Ljudi su pošteni, ulažu, rade i eto sve što mogu kazati, svaka im čast, želim im svega uspjeha. Doktor Šišljagić za župana? Obavezno, da mogu za gospodina Bubalu, da sam u gradu za njega isto. Ja mislim da neće biti bolji čovjek, samo ako bude narod dobar pa ga bude izbirao. Trebamo za njega glasati, pošto je naš Slavonac, za naše ljude, a ne sa strane ljude. Ma super, pa on je najbolji. Pa pravi čovjek. Koalicija je dobra samo u Čobancu i u Fišu, razumijete? A ovo je prava stvar, koalicija s narodom. To je naš čovjek, mi smo njegovi, nema druge, samo to. Zato što ih volim kao ljude i znam da su iskreni, jer Bubalo je osvitla obraz i za njih i za nas. Zato što njih volimo, i lijepi su, i mladi, i može ispuniti ono što mi očekivamo. Licem u lice kampanja je koju moderne demokracije svijeta već odavno prakticiraju, a u Slavoniji i Baranji unatrag nekoliko godina pokazala se kao pravi predizborni hit. Zadovoljstvo reakcijama ljudi izrazili su i sami HDSSB-ovi kandidati za župana i dožupana. Ljudi vas moraju upoznati prije svega, ljudi vas moraju znati, pogotovo to ja mislim da je presudno u ovim izborima koji se prvi puta održavaju, dakle biraju se ljudi, točno određene osobe imenom i prezimenom i ljudi te osobe prije svega moraju poznavati od rođenja pa evo do današnjih dana što su u životu radile, gdje su bile, kakvi su rezultati koji su napravili u životu, kojom profesijom se bave, da li su sposobni, da li poslu pristupaju pošteno i s obzirom na to, na ove neposredne izbore koji se održavaju, kažem, prvi puta, mislim da je ovo najbolji način kampanje. Dakle, u jednoj opuštenoj atmosferi obilazimo sva mjesta, susrećemo se sa ljudima, malo porazgovaramo, naravno poslušamo i njihove probleme, planirajući ih riješiti, posebno u onom dijelu koji se tiče komunalne infrastrukture. 7 godina sam pročelnik, obišao sam cijelu županiju, u posljednjih 5 godina sam bio i prvi suradnik župana Bubala i zasigurno da smo ostavili dobar trag. Mi smo započeli vrijedne stvari, dobre projekte i upravo ovaj kontinuitet koji obećavamo i koji je sastavni dio našeg programa HDSSB-a sa županom Šišljagićem se sigurno dati druge rezultate. Ono što mi očekujemo to je stvaranje novih radnih mjesta i upravo naš program svjedoči o tim novim radnim mjestima i razvoju i napretku Slavonije i Baranje.